sa nadom da će ova burna i rušna vremena da Srbijica nije od uvek toliko plakala u svojoj najveće veku. Kulturno-informativnom centru Srba on. I ako se neko ove večeri pita, pa zašto se pobogu taj kulturno-informativni centar zove Spona, evo sad ima odgovor. Sad vidite zašto se zove Spona, zato što spaja. I sada se takođe vidi da on ne spaja samo Srbe sa Srbima, nego još i više spaja Srbe sa drugim, pogotovo sa bliskim, jer su takve spone i najpotrebnije. Žive raditi po Leskovac udjeljiva od devota biografija, veoma vi imate možnost da vidite da devota destovanje sve čustva i po Beograd, Lomanac, Niš i повече сръбски градове. Е член на Сдружението на новинарите на Сърбия.